NK Istra 1961 sutra dočekuje veoma opasnog protivnika. Osijek je trenutno na trećem mjestu ljestvice prve hrvatske nogometne lige, a nakon remija s Dinamom i Rijekom te pobjede nad Interom i Hajdukom, u Pulu dolazi po 3 boda. Zeleno-žuti ipak najavljuju, nećemo se samo braniti. Utakmica 7. kola prve hrvatske nogometne lige igra se ove subote na domaćem terenu, a domaćini su itekako svjesni kvalitete koju Osijek ima. Radi se o momčadi koja je slagana s pogledom na Europu, a sada cilja na najviše pozicije domaće ljestvice. Definitivno se radi o ekipi koja ima ideju igre, zna što radi, kako radi, ima kvalitet unutar momčadi i s te strane nas očekuje izuzetno zahtjevna, a vjerujem i zanimljiva utakmica. Mi se na taj način i za nju pripremamo, odnosno pripremili smo se kroz ovaj tjedan i vjerujem da ćemo sutra uz podršku što većeg broja gledatelja i navijača, da ćemo se prezentirati u što boljem svjetlu i na kraju polučiti što bolji rezultat. Igrači koji su u prošloj utakmici bili u kadru su u kadru i u ovoj utakmici. Jedina iznimka je što ćemo Ivana Močinića staviti na klupu, ali sigurno neće participirati u utakmici, već ga stavimo na klupu da se što brže i što lakše saživi sa momčadi i da dodamo još jedan onako impuls našoj ekipi. Istra se na Drozini nalazi u nizu od 4 pozitivna rezultata s Osijekom. Nakon 3 utakmice okončane s 1-1, proljeto su zeleno-žuti slavili s 1-0. Konferenciji za medije prisustvovao je i igrač Stefan Lončar, koji je pohvalio atmosferu u ekipi od početka priprema. Svaki igrač novi koji je došao, prihvatili smo ga kako treba, što je i realno tako. Nadamo se da ćemo sutra dati sve od sebe. Ne bih rekao da smo zadovoljni bodom, jer ove sezone igramo bolje. Prošlu utakmicu smo zaslužili da pobjedimo, ali nismo iskoristili te šanse i nadamo se da ćemo sutra pokazati još bolju igru nego što je bilo protiv Gorice. Nakon utakmice s Osijekom slijedi prva reprezentativna stanka u ovoj sezoni, koja će zasigurno dobro doći Robertu Perić-Komšiću i Rafi Paezu zbog zdravstvenih tegoba, a Ivanu Močiniću i Serhiju Gonzalezu da se što bolje pripreme za debi u sastavu NK Istre. Utakmica s Osijekom počinje u 21 sat na stadionu Aldo Drozina.